Pitao sam umjetnu inteligenciju da pronađe cijeli Bitcoin white paper i da mi sumira i da ja to shvatim kao da imam 15 godina doslovno da mi pojednostavni. Da li će njima to biti teško razumljivo? Ko će sada tamo u prvom srednjoj čitati cijeli Bitcoin white paper da bi shvatio ko će čitati Bitcoin standard? Mislim o čemu mi da pričamo. Njih će to zadesiti možda tek kasnije nakon nekoliko halvinga kad Bitcoin bude već gore na koliko? 500-600 tisuća, možda milion, nije ni važno, ali ajmo vidjeti kako je umjetna inteligencija prilagodila kompletan Bitcoin white paper za djecu od 15 godina. Ostanite, vjerujte mi, bit će zanimljivo i kratko, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako ste novi ovdje, odmah da vam kažem, ništa ovdje nije bilo, nije, neće biti financijski, niti kripto savjet ljudi. A ako ste maloljetnik, ako imate 15 godina, onda ovo zanemarite sve, posavjetujete se sa svojim roditeljima, šta ćete i kako ćete. Jedno što vam ja mogu svima savjetovati je tu dolje negdje da pronađete tipku like, da nagradite ovaj trud. Hvala vam najljepše, ako još niste subscriber, bit će mi drago da se pridružite na ovom našem ludom putovanju. Pitao sam umjetnu inteligenciju da nađe i pročita cijeli Bitcoin white paper i da mi sumira, a vi onda procijenite da li je to dovoljno da neki sad 15-godišnjak shvati otprilike koja je to budućnost u koju on ide 15-godišnjak koji je na TikToku po cijele dane i koji je, nemam pojma. Ali ajmo vidjeti kako je to ispalo. Znači, Bitcoin white paper napisao je Satoshi Nakamoto od 2008. godine, a zove se Bitcoin, a peer-to-peer -peer electronic cash system. Cilj ovog dokumenta je objasniti kako Bitcoin radi i zašto je važan. Evo jednostavne verzije. Što je Bitcoin? Bitcoin je, e sad, ovo, ovaj njima razumljivim jezikom. Bitcoin je digitalni novac koji ne ovisi o bankama ili vladama u zanimljivo. Umjesto da koristi banke kao posrednike, Bitcoin omogućuje da ljudi izravno šalju novac jedni drugima putem interneta zanimljivo za ovu trend generaciju. To znači da ti možeš poslati novac bilo kome, bilo gdje u svijetu, bez potrebe za bankom ili nekim drugim posrednikom. Ovo je već za klinca od 15 zanimljivo. Kako funkcionira? Peer-to-peer -peer sustav. Peer-to-peer -peer znači da su svi povezani izravno bez središnje točke kontrole. Svaka osoba može slati i primati novac putem Bitcoina. Blockchain. Ovo je temeljni sustav na kojem Bitcoin radi. Bitcoin je kao veliki javni registar koji bilježi sve transakcije. Svaki put kad neko pošalje primi Bitcoin, ta transakcija se dodaje u ovaj registar. Važno je da svi mogu vidjeti te transakcije, ali nitko ih ne može mijenjati. To je ono što čini Bitcoin sigurnim. Točka 3. Rješavanje problema dvostrukog trošenja. Kod digitalnog novca postoji problem dvostrukog trošenja gdje netko može pokušati potrošiti isti novac dva put. Bitcoin je riješio ovaj problem koristeći blockchain i posebnu metodu provjere zvanu rudarenje. Rudari i rudarenje. Rudari su ljudi koji koriste snažna računala kako bi provjeravali transakcije i osiguravali da su ispravne. Kad rudari potvrde transakciju, ona se dodaje u blockchain. Kao nagradu za svoj rad, rudari dobivaju nove bitcoine. Ovo također pomaže stvaranju novih bitcoina. Ovdje bi bilo dobro da je dodao točku 5 koja se odnosi na halvinge svake 4 godine i kako se to prepolavlja i tako dalje. Međutim, ok, sve pet. Zašto je Bitcoin važan? Bitcoin je osmišljen kako bi ljudima dao kontrolu nad njihovim novcem bez posrednika. U svijetu Bitcoina ti si jedini odgovoran za svoj novac i nitko ti ga ne može uzeti ili kontrolirati bez tvog pristanka. Također, Bitcoin omogućuje brzo i jeftino slanje novca bilo gdje u svijetu. Ok, on ovdje konstantno rabi riječ slanje novca, Međutim, ne pričamo mi o novcu, pričamo o slanju Bitcoina. Ok, možda je, možda je krivo, krivo shvatio, nije još dobro izdresiran, ali ok, shvatili smo. Dakle, Bitcoin je prvi digitalni novac koji funkcionira na način da ne trebaš vjerovati nekoj središnjoj instituciji poput banke. Sve je osigurano matematikom i tehnologijom. Po meni jako jednostavno objašnjenje. I kad vi nekom kažete dvije riječi buy bitcoin, on to gleda samo kao kladionicu. Slušat će priču o tetku iz Kanade koji je došao pa cijelo životnu uh, imovinu izgubio na bitcoinu, a njemu niko neće objasniti da je tetak tradeo da je tetak, tetak išao na leverage. To, to njemu je nesvatljivo, on, njemu je sve to prevara. Ali kad jednim ovako jednostavnim jezikom, damo informaciju novim generacijama, e onda možda imamo pravo očekivati da će se veliki broj tih novih generacija i okrenuti toj budućnosti